Učenici i djelatnici osnovne škole Pušća sad imaju dograđenu zgradu matične škole, a nešto više od 10 godina novu područnu školu i u Dubravici. Općina je ovih dana dala još jedan veliki doprinos sigurnosti djece. Što se tiče parkirališta za bicikle, to nam je nekakva ideja koja već stoji neko vrijeme. Školica nam je nova i u Pušći i u Dubravici. Dogradili smo novi dio škole u Pušći. Stvarno imamo jako, jako dobre uvjete. Među najboljima bi ja rekao zaista u državi, ali ovo što nam je falilo to je ta mala sitnica koju nismo sami mogli financijski riješiti, onda nam je pomogla općina i od sada će naša djeca moći i mala djeca ispred drugog ulaza, gdje je ulaz u dograđeni dio škole i ovi veći će moći koristiti to parkiralište za bicikle, da su sigurni i da to bude sve kako treba. Parkiralište je doprinos i financijskom zdravlju jer se smanjuje mogućnost da bicikli budu ukradeni. Samim time smanjuje se potreba za kupnjom novog. Sigurnost njihovih bicikala prvenstveno bih rekao. Evo, bila jedna ideja, prijedlog našeg ravnatelja da osiguraju te bicikle, da imaju djeca parkirati, da ih mogu zavezati. Pa evo, nekako smo došli do ideje i zajedno malim sponzorstvom i Bravarije i Veković smo izradili ove dijelove gdje se mogu ti bicikli vezati. Pa evo, i to mi je drago da smo uspjeli odraditi u ovom dječjem tjednu, da evo na taj način malo još poklonimo nešto našim klincima i klincezama u osnovnoj školi. Vjerujem da će i ostali koristiti kad dolaze na igralište ove sigurnosne vezala za bicikle, mi se to zovelo tak nekak. Parkiralište za bicikle sad je na korist svim učenicima, a i ostalim mještanima općine Pušća.